Andrej Kramarić, jedan od ključnih igrača reprezentacije u Dalićevoj eri. Čovjek odluke u sudbinski važnim utakmicama, Andrej je čak 9 od svojih ukupno 14 pogodaka za Vatrene postigao pod Dalićevim vodstvom, ali i unatoč tome još uvijek nema zacementiranu poziciju u prvih 11. I to podnosi dostojanstveno. Na europskom prvenstvu već je bio 2016. godine i skupio 3 nastupa protiv Turske, Španjolske i Portugala. Na tom natjecanju još se nije upisao u strijelce. Andrej je imao još jednu sjajnu sezonu u Hoffenheimu u kojemu je postao najbolji hrvatski bundesligaški strijelac u povijesti.